prošli dva. Joj, sad ću se zavljati, prestrašim. Neki dan sam baš nešto pisala tu na kupu, ti sam sjedla na laptopu. Tako sam se prestrašila, ono... Prije nekih dva mjeseca da ćemo krenuti sa akcijom uklanjanja grafita, dakle ovih neovlaštenih grafita po gradu Zagrebu. Ovo je danas prva od akcija koja slijedi. Krenuli smo sa Zakmardijevim stubama koje su u vlasništvu grada Zagreba jer nam to olakšava cijeli proces i skinut ćemo danas i u idućih 15 dana sve ove grafite koje devastiraju taj povijesni objekt. Grad Zagreb je prije dva mjeseca predložio izmjenu odluke o zaštiti objekata od grafita. Skupština je tu odluku usvojila. S tom odlukom Grad Zagreb će u povijesnoj jezgri financirati uklanjanje grafita u 100% iznosu, a u ostalim dijelovima grada u 80%. Dakle, to je bilo to što je to, što je